kad vrijeme, vidite kako teče. 3.12.2020. godine. Malo je kišno, danas vrijeme. Da tamo sa lijeve strane vidi se lijepo studentski dom u Foči, novi izgrađen. Na Sajedonije polje i novi vrtić, vidi se 600.000 boja, malo šaren. Sad će bolje biti kao da stanem ovako. Evo vidite sad. Ne brže od života, ne, ako misliš bilo gdje, moraš sporije. Ovo to je opet vas kako jedan počaski velika žluta, zemlju straža zlata. Da, zeleni kompleks, industrijski čuveni kompleks, bolje na Rodnoj Drini, ta čuveni počaski maglač koji je rađen malo, pička Drini, to je to. Kad sad se vraćam u grad, u Žurbanu, decembar, malo kiša pada, bilo je u tosi ledene kiše. U većinom krajima Bosne pada snijeg ovih dana, možda Foče nije stigao, ovdje je samo ledena kiša, odnosno kiša, ova kišica mala, pada, tu je maska, je naravno. Da se donosite masku auto kad se sami vozite, da isto to je. Isto kod da, ti se naša puna i piše kada nije zoran upotreba. Kada je pravo ti budala, sjedi sam auto, sjedi sam ovdje u šumu, neđe šeta u selu, sada nema niđe živa roba, nosi masku, od čega se štiti. Ptica. Zaboravljen je crku ptica, a? Ovdje se ovdje mora pecat, ali nije baš poželjno, rizično je malo. Nije baš pregledno, možda se, evo vidite, ovdje čepe će talo. Ovo bojka normalno. Ubit se na cesti.
što govori Džoni Štulić. Hladna noć pred velike događaje. Ne želim više da se sjećam. Tako kaže Džoni Štulić. Hladna noć pred velike događaje. Ne želim više da se sjećam. Znali su gdje će me naći, kuvini sinovi. Stoje autima, čekaju jedan red za bingo i za burek, zašto li već ona ne mogu nikada čekati, to jednostavno ja sam imao rješenje kako da se to riješi, ali nema nikakve za mene. Zebri, zaista katastrofa. Zgoda općina, zgoda policijska stanica, gdje smo. Se bureke, igre bingo, jedu kod Asja, friška finsko pečenja, što kaže brat Jagla. Evo sad trojica čini prekršaj istovremeno. Znači ne možeš ti njega sada pustaš, Jaran, ti vozi svoju vožnju. To je to njegov problem što on ušao tamo gdje ne može izaći. Gore su dodane od banke, evo vidite. Kakav divljak s autom. Autobus ima dovoljno prostora.